otpočeo je 14. Croatia Boat Show na sajmu koji će trajati do 22. travnja u Gradskoj luci i na rivi u Splitu. Biće izloženo više od 150 plovila. Sajam je znatno veći nego lani. Čestitam svim izlagačima, svim onima koji su došli, odazvali se i prisustvuju na ovom sajmu. Želim uspjeh, želim da se sklope poslovi, da ovaj sajam ostane u uspomeni i po dobrim poslovima koji će se napraviti na ovom sajmu. Županija Splitsko-dalmatinska apsolutno uvijek je potpora i sajmu, a i nizu aktivnosti radi na tom da ovaj brend koji imamo, pomorstva, turizma, koji simbolizira ovu županiju, najveću hrvatsku županiju i najveću na Jadranu, je svakako nešto što je stalna obveza, novi luke, novi gatovi, nova pristaništa, a i nove marine. Evo, svjedoci smo neki dan na Šolti, velika investicija, nova marina i u našim prostornim planovima nove pozicije, novi planovi za nova takva odredništa i to nek bude motiv i ljudima koji kupuju nove brodove, a i posebno našim brodograditeljima, pozdravljam male brodograditelje, a i uvijek u mislima na naše veliko brodogradilište sa željom da ostane i opstane na ovom području, jer to je naš brend, to je naša budućnost. Još jedan pozdrav svima, čestitka, zahvala organizatorima, želja da vrijeme posluži i da se evo, bude što veći broj posjetitelja i da se dobri postavi odrade. Živjeli sretno i posebno sretno direktore tebi. Organizacijski odbor 10. festivala znanosti koji započinje 23. travnja predstavio je danas program i aktivnosti festivala koji se ove godine održava pod motom Iziđimo u grad na festival znanosti. Možemo doista reći da je Splitsko-dalmatinska županija ta koja je, evo ga, možemo reći generalni sponzor ovog festivala, jubilarnog festivala znanosti ovdje u Splitu koji se događa 10. put za redom i da je orijentacija ove garniture koja rukovodi županijom upravo najvećoj mogućoj mjeri ulaganje u znanost, zato što smo vidjeli da sva područja u svijetu koja su se na taj način orijentirala, došli su do procvata i na gospodarskom i na ovom planu nadogradnje i kulture, sporta, svega toga, jer puno lakše je financirati sve ako imate jaku znanost koja kroz svoje projekte omogućava proizvodima takozvanu stvaranje nove dodane vrijednosti na svaki taj proizvod, a to je ono u stvari po čemu možemo danas biti konkurentni, jer danas se sve može proizvesti vrlo jednostavno, no samo oni proizvodi koji imaju dodanu vrijednost mogu bolje proći na tržištu i možete imati kvalitetnu naciju koja se izdiže od ostalog prosjeka. Eto, zato mi želimo potom tih projekata koji ste rekli, dakle stvarno želimo pomoći našim gospodarstvenicima kroz ovu konferenciju koju organiziramo u svibnju sa njemačkim veleposlanstvom, zatim kroz proračunsku stavku planiranja početka radova na zoni Vučevica ulaganjem u komunalnu infrastrukturu, a inače isto tako i našim posjećivanjem svih relevantnih institucija festivala znanosti po svijetu, da stečemo iskustva, da ih prenosimo u našu županiju kako bi sve ono što vidimo što je in u svijetu i što je, kao što sam rekao, je nekakav trend koji omogućava razvoj regija. Mi to prenijeli u Hrvatsku, u Splitsko-dalmatinsku županiju i ugradili u naš program razvoja područja Splitsko-dalmatinske županije. Možemo samo reći, dakle, da nismo stali samo na tehnološkoj zoni Vučevica, mi od ovih 11 zona koje smo već opremili infrastrukturno imamo u planu još 11 zona sada vrlo brzo urediti, a 11 ih je u planu, dakle ukupno 33, ako omogućimo investitorima na taj način ulaganje u područje Splitsko-dalmatinske županije, mi smo našu misiju ispunili. Dakle, naša misija je omogućavanje uvjeta ulaganja u županiju, a ne građenje tvornica i sličnoga. Dakle, naša misija je u velikom dijelu ispunjena, treba je dakle još malo da se dovrši tehnološki park i onda ta armija ljudi od 25.000 studenata koji završavaju, a vrlo malo se mogu uključiti u područje modernih tehnologija, nanotehnologije, solarnih izgradnju, solarnih panela, vjetroelektrane, sve onoga što je sada danas u svijetu traženo, će se moći zaposliti u tom tehnološkom parku, jer to je prostor od 55 hektara koji ima mogućnosti rasta. Prema tome, eto, to su neke stvari na koje smo ponosni, a isto tako smo ponosni da Split tradicijski već udomljuje zajedno sa sveučilištem u Splitu festivala znanosti, jer je to ono što približava znanost mladeži i građanima ovog grada i Splitsko-dalmatinske županije. Možemo stvarno doista reći na kraju da je znanost najnaprednija grana industrije u svijetu i da želimo na taj način voditi ovu županiju prema tome da je postane Splitsko-dalmatinska županija putem znanosti najnaprednija županija u ovom dijelu Europe. A već smo ušli u top 10 regija Južne Europe.